Na izvanrednoj sjednici gradskog zastupstva od 26. studenog 1892. kojom je predsjedavao tadašnji dogradonačelnik dr. Ivan Banjavčić, pročitana je disciplinska optužnica odbora Zagrebačke županije protiv Janka Štancera, tadašnjeg gradonačelnika. Do jeseni 1893. traje postupak protiv njega, ali on cijelo to vrijeme obnašao dužnost gradonačelnika. Karlovačko svjetlo 26. studenog 1899. piše o gradnji željezničke pruge Sisak-Petrinja-Karlovac. O toj gradnji je ministar Hegediš rekao: "Željeznica Sisak-Karlovac gradit će se svakako jer je nužna za promet sa Rijekom. Ova je pruga zakonom zajamčena te će inače biti od velike koristi. Za sada se samo radi o pruzi Sisak-Topusko kao vicinalnoj. Evo dakle da se potreba ove po Banovinu toli važne željeznice uviđa u Pešti, pa bi se sada morala pokrenuti ozbiljna akcija da se na proljeće otpočne njezinom izgradnjom. Banovina je sa svoje strane učinila sve da se osigura gradnja ove željeznice. Kako je već nekoliko godina ubila narod nerodica i domaću mu stoku uništile razne zarazne bolesti, narod danas stoji goloruk u najvećoj bijedi, pa se bojati velikog zla ove zime i proljeća, ako mu se ne da kakve izdašne pomoći. Već obzirom na samu nevolju u kojoj se u ovaj čas nalazi narod u Banovini, trebalo bi započeti gradnjom ove željeznice. Uz ovakove prilike bio bi težak mnogo jeftiniji. Uz ovakove prilike bio bi težak mnogo jeftiniji jer bi narod bio veseo da se samo može prehraniti. Svi pozvani faktori neka ne oklijevaju ni časa, već neka požure izgradnji željezničke pruge Sisak-Karlovac." Milije moji, Karlovkinje i Karlovčani, ljeta gospodnjega 1843. 26. studenoga. Danas bijeh sa sekom u Dubovcu, na majke naše grobu. Osobito je ugodni dan bio, i zimsko, ovo pusto, nu jasno doba. Djelovaše se tužnim čutjenjem na moju dušu. I nekako i ljute i razočaranje, i svašta na moj um padne. Dvadeset šest studenog 1927. Karlovačka gradska uprava odobrila je 20.000 dinara pomoći za izgradnju novog nogometnog igrališta u Karlovcu, pokraj kuće tadašnje poznate karlovačke obitelji Del Toso, nasuprot bivše kina Luksor. U proljeće 1928. na novom igralištu odigrane su prve utakmice karlovačkih nogometnih klubova. Obitelj Del Toso potječe iz Furlanije, odakle je u Karlovac u 19. stoljeću došao Josip Del Toso, građevinar. Iz te sjeverne talijanske pokrajine u doba dok smo bili u istoj državi, doseljavalo je u Karlovac i okolicu još doseljenika. '91. na Turanjskoj bojišnici poginuo je Ivan Čavlović. Vječna mu slava i hvala. '26. studenog 1992. Opća panika nastala je na točki razdvajanja na Turnju kada su odmetnuti Srbi i njihovi pomagači zaustavili konvoj pripadnika UN snaga i humanitaraca, od kojih oni imaju više koristi nego ono malo Hrvata koji su ostali na okupiranom području. Evo kako je na današnji dan 1992. izgledao Turanj.
Zabavno-narodni sastav Plavu noć poslušajmo ovoga puta u zabavnoj pjesmi Ako nije ljubav. Recite što je bilo to, prolazna stanica, požuda ili broj. Ako nije ljubav, može reci mi što je bilo to, ne zna niko više, ostala je bo. Od kad si otišla, niz rijeku pobjegla, krikovi fauna prestaju, kroz vatru prolazim, kroz zidove tražim tragove, kroz vatru prolazim, kroz zidove tražim tragove. Ako nije ljubav, recite što je bilo to, prolazna stanica, požuda ili broj. Od kad si otišla, niz njegu pobjegla, tokovi su se pomutili, kroz vatru prolazim, kroz zidove tražim tragove, kroz vatru prolazim, kroz zidove tražim tragove. Ako nije ljubav, recite što je bilo to, prolazna stanica, požuda ili broj. Ako nije ljubav, Bože reci mi što je bilo to, ne zna niko više, ostala je bo. Ajmo Robi! Ostala je bol.